Dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Šta je kabala? Izvorna kabala bila je zamagljena zabunama, legendama, mitovima, nerazumijevanjem, jer je hiljadama godina uspješno skrivana, sve do danas. Iako njezini korijeni sežu u davninu, u vrijeme starog Babilona, nauka o kabale ostala je ljudskom rodu praktično skrivena još od svog nastanka prije više od 4000 godina. Upravo je ta skrovitost održavala vjekovno zanimanje za kabalu. Poznati naučnici i filozofi iz mnogih zemalja poput Newtona, Leibnica, Pica del Mirandola istraživali su i pokušavali razumjeti nauk kabale. Međutim, i dan danas tek nekolicina uistinu zna šta kabala zaista jeste. Nauka o kabali ne govori o našem svijetu, pa stoga njezina suština izmiče ljudskom razumijevanju. Nemoguće je shvatiti nevidljivo, neosjetno i ono što nije iskušano. 4000 godina ljudskom su rodu nuđene mnoge različite stvari pod nazivom kabale, čarolije, uroci, čak i čuda, sve osim same nauke o kabali. Više od 4000 godina razumijevanje kabale bilo je zagađeno nerazumijevanjem i pogrešnim tumačenjem. Stoga je najvažnije da se nauka o kabali jasno izloži. Kabalista Jehua Ašlag definirao je u svojem članku bit mudrosti kabale na sljedeći način. Ova je mudrost ni više ni manje slijed izvora, korijena, koji se spušta uslijed uzroka i posljedica prema fiksnim određenim pravilima, spajajući se u jedinstveni i uzvišeni cilj koji se opisuje kao otkrivanje njegove božanstvenosti njegovim stvorenjima na ovome svijetu. Naučne definicije mogu biti složene i nespretne. Pokušajmo ispitati o čemu se ovdje govori. Postoji viša sila ili stvoritelj i upravljačke se sile spuštaju od te više sile u naš svijet. Ne znamo koliko je takvih upravljačkih sila, no to nije ni važno. Postojimo u ovom svijetu stvoreni od neke više sile koju nazivamo stvoriteljem. Poznate su nam različite sile u našem svijetu, poput gravitacije, elektromagnetizma i snage misli. Međutim, postoje sile višega reda koje djeluju ostajući nama skrivene. Najvišu sveobuhvatnu silu nazivamo stvoriteljem. Stvoritelj je zbir svih svjetskih sila i najviši stupanj u nizu upravljačkih sila. Nauka kabale ne proučava naš svijet i ljude u njemu, kao što to rade tradicionalne nauke. Kabala izučava sve što postoji iznad Mačson, pregrada koja dijeli ovaj svijet i više svijetove. Kabalista Jehuda Ašlag kaže da ova mudrost nije više ni manje no slijed izvora, koji se spuštaju uslijed uzroka i posljedica, prema fiksnim određenim pravilima. Nema ničega osim sila koje se spuštaju odozgo u skladu sa preciznim zakonima. Što više, ovi su zakoni, kao što Ašlag piše, čvrsti, apsolutni i sve prisutni. Konačno, svi su oni usmjereni na način da pojedinac može razotkriti najvišu upravljačku silu prirode dok postoji u našem svijetu. Sve dok osoba u potpunosti ne razotkrije ovu silu, sve dok ne upozna sve svijetove kojima se mora uspeti, pokoravajući se istim zakonima kao i silazeće sile, i sve dok pojedinac ne dostigne svijest beskonačnosti, takva osoba neće napustiti ovaj svijet. Što znači neće napustiti?
Takva će se osoba neprestano ponovo rađati u našem svijetu, razvijajući se iz života u život, dok ne postigne stanje u kojem se javlja želja za dostizanjem više sile. Šta vi mislite o kabali, pišite mi dole u komentarima i ako vam je se svidio video pritisnite like i ako se još niste pretplatili na ovaj kanal, vreme je to sad da uradite. Hvala vam na gledanju i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav.